Pa, najprije ja nemam namjeru komentirati odnos u drugim političkim strankama, a pogotovo ne u našem glavnom koalicijskom partneru, Domovinskom pokretu. Kao što je i gospodin Penava rekao, izbori u Domovinskom pokretu su završili u subotu, kako sam patio. Gospodin Penava i njegova lista, kako mogu reći, je na tom izbornom saboru Domovinskog pokreta dobila značajnu većinu svih izaslanika na tom saboru, čime je gospodin Penava dobio legitimitet, apsolutni legitimitet za vođenje Domovinskog pokreta. Što se nakon toga događa, doista niti želim, niti imam namjer, niti imam potrebu uopće kao potpredsjednik HDZ-a komentirati. Ono što mogu komentirati, to je da, a što sam komentirao i prije izbornog sabora, to je da u razgovoru sa i gospodinom Penavom i razgovorom sa mojim kolegama u vlade, ministrima, Domovinskog pokreta, pa i s mojim državnim tajnikom koji je ovdje iz Vukovara i državni tajnik, mi smo komunicirali i dalje komuniciramo kako je vladajuća većina sigurna i stabilna, bez obzira na postizborna događanja u Domovinskom pokretu. Ja sam dugo navodio klub vladajuće većine Hrvatske demokratske zajednice u Saboru. Čitavi moj 6,5 godina vođenja tog kluba je uvijek bilo negdje među 76-77 zastupnika. Dakle, mi se znamo nositi sa tom vladajućom većinom i takvom sa 76-78 ruku koliko je sada. Prema tome, ja tu ne vidim nikakav problem, tim više što smo i mi i Domovinski pokret donijeli zajednički program. Taj nam je program cilj ostvariti zbog daljnjeg razvoja Republike Hrvatske i standarda naših sugrađana, i ja sam apsolutno siguran da je ovakva vladajuća većina neupitna i da ćemo zajedno nastaviti na svim projektima, programima kojega je usvojio Hrvatski sabor.